I veliki pozdrav za gledatelje kanala, dobrodošli u novi video. Tema ovog videa su nadzorne kamere i to ne bilo kakve nadzorne kamere, već nadzorne kamere koje se napajaju iz solarnog panela. To su jako specifične kamere koje ne zahtijevaju neke posebne instalacije, tako da su dosta fleksibilne što se tiče ugradnje. Tamo gdje neka druga kamera zahtijeva napojni kabel ili internet, ova kamera ne zahtijeva takve instalacije, već je samo bitno da bude u dostupnosti Wi-Fi signala kako bi na mobilne uređaje mogla poslati obavijesti iz nadziranog područja. Jednu takvu kameru poslala mi je na recenziju tvrtka Anke. Riječ je o modelu VB400, specifičan model koji ima u sebi ugrađenu bateriju od 9000 mAh, tako da kamera može raditi neovisno o električnom napajanju. Sa ovom kamerom dolazi i mali solarni panel koji za vrijeme sunčanih dana dopunjava tu bateriju kako bi kamera bila potpuno neovisna o napajanju. Napravit ćemo unboxing te kamere, spojit ćemo kameru na aplikaciju sa kojom komunicira prema mobilnom uređaju koji nadzire tu kameru i ugradit ćemo kameru da bi vidjeli koji su prednosti i nedostaci te kamere. Tako da ukoliko vas ovo interesira, ostanite dalje u videu. Anke bežična kamera oznake VB400, kodna oznaka kamere je i81BM. Kamera radi na naponu od 5 V istosmjerno. Ovako izgleda pakovanje kamere, a šta se nalazi u pakovanju pogledajmo sada. Tu je cijeli sadržaj pakiranja. Pojedine dijelove ćemo koristiti kod montaže. Dakle, zidni nosač za kameru sa priloženom naljepnicom za bušenje rupa i vicima. Koristit ćemo kod ugradnje kamere na zid. Dovoljno su 2 vika, proizvođač je poslao 4. Zidni nosač za solarni panel, također sa oznakama za bušenje zida. 3 vika su dovoljna, proizvođač je poslao 4 vika. Zidni nosač se zašarafi na panel i panel osigurava punjenje kamere za vrijeme sunčanih dana. Kamera dolazi i sa kablom gdje možemo kameru skinuti sa onog nosača i dopuniti je na neki USB-C punjač u trenutku kada solarni panel ne može napuniti bateriju kamere. Naljepnicu ćemo staviti kao upozorenje da se prostor nadzire sa kamerom i ostalo je najinteresantnije sama kamera i upute kako startati samu kameru. U uputama na engleskom jeziku vidimo šta se nalazi u pakiranju, to smo već vidjeli i tu su glavni dijelovi kamere. Znači kamera se sastoji od 2 antene, sastoji se od mikrofona, to je znači ova rupica ovdje, sastoji se od infracrvenih ili bijelih svjetala, to su ove 3 ledice s lijeve i s desne strane kamere. U sredini je kamera, tu ćemo skinuti zaštitu. Tu je senzor pokreta koji mislim da reagira do 10 metara na pokret ispred kamere. Sa stražnje strane ima zvučnik i ima 2 otvora zaštićena sa silikonskom gumom. Prvi otvor kada otvorimo, znači tu u ovaj dio se stavlja SD kartica, memorija kamere, mislim da podržava do 256 GB i nalazi se dugme za resetiranje kamere. Drugi otvor isto sa silikonskom bijelom gumom. Kad otvorimo, tu imamo dugme za paljenje kamere, znači on-off, i imamo USB-C ulaz za napajanje kamere. Znači kada se baterija u ovoj kameri isprazni, možemo kroz ovaj otvor napuniti tu bateriju ili možemo cijelo vrijeme onaj solarni panel spojiti sa kamerom tako da kamera bude zaštićena od vlage.
Proces povezivanja Anke kamere VB400 i mobilnog telefona. Započinjemo sa instalacijom aplikacije naziva Anke Site. Nakon instalacije aplikacije registriramo se u aplikaciju i startamo aplikaciju. Nakon toga palimo kameru. Kameru možemo upaliti tako da ovaj silikonski zaštitu skinemo i prebacimo dugme u položaj on. Nakon toga čekamo da nam se kamera javi. Evo ga. Kamera je spremna za povezivanje. Znači ovdje dodajemo novi device. Dodajemo device. Traži nas ime naše mreže. Potvrđujem. I čekamo da se kamera spoji na našu Wi-Fi mrežu. Proces je u tijeku. Evo ga, uspješno spojeno. Kamera je spremna. Pita nas u kojoj se prostoriji nalazi ili u kojem dijelu dvorišta kuće. To ćemo preskočiti. Kamera učitava imidž. Evo ga, tu je imidž. Dalje možemo podijeliti kameru sa nekim korisnikom. To preskačemo. I kamera je povezana sa aplikacijom. Aplikacija je dosta jednostavna za rukovanje. Možemo birati između multivijeva ako imamo više kamera ili našeg uređaja. Ulazimo u naš uređaj. Možemo birati između dvije vrste kvalitete slike HD i SD. Možemo uključiti LED rasvjetu. Možemo isključiti tu LED rasvjetu. Možemo uključiti zvučnik da čujemo zvukove koji se čuju u okolini kamere. Možemo uzeti sliku sa kamere. Možemo uzeti video sa kamere direktno na naš mobilni telefon i možemo povećati sliku s kamere preko cijelog displeja. Ovdje možemo kameru pomjerati u više smjerova. Inače se kamera može pomjeriti, znači 270 stupnjeva može ići u rotaciju lijevo i desno i gore i dole može ići za 90 stupnjeva. U postavkama kamere da vidimo šta tu možemo. Tu možemo vidjeti status baterije. Baterija je na 100%. Možemo uključiti detekciju pokreta. Možemo osjetljivost, da li će kamera biti osjetljiva samo na velike pokrete poput ljudi, na srednje pokrete poput nekih životinja, psa i slično, ili skroz osjetljiva na čak na miša. Picture frames, znači možemo staviti da nam u detekciji pokreta oko, na primjer, čovjeka bude okvir. Možemo odabrati neko područje na kameri samo da nam jedno područje kamera hvata. Na primjer, jedan ćošak slike da hvata, a da drugo ne detektira. To se vraćamo natrag. Sirena, da li će sirena biti uključena kod alarma, koliki će volumen sirene biti, možemo birati od 100% pa na niže. I koliko će sirena biti dugo uključena, možemo birati od 10 do 120 sekundi. Možemo birati i zvuk sirene, da li će biti default zvuk ili možemo snimiti neki svoj zvuk koji će kamera ispustiti kad detektira pokret. Da vidimo kako bi u biti taj sirena, ta glasila. Sirena, evo ga ovdje. Dobro, gasimo. Da vidimo šta još ima. Brzina okretanja kamere možemo birati brže, srednje ili sporo. Storage settings, znači možemo spremati u oblak ili u lokalnu USD karticu. Podržava karticu do 256 GB. U Advanced settings su status indikator, tu ima jedna mala LED žaruljica koja sija plavo, nju možemo uključiti ili isključiti.
tako da znamo da li je kamera aktivna, da li još baterija traje na kameri. Mjeri signal, točno vrijeme i možemo restartati uređaj ili izbrisati uređaj sa aplikacije. I možemo staviti postavke uređaja trenutne, battery power 100%. Dosta jednostavna aplikacija, sviđa mi se. Najviše što mi se sviđa ovaj poziv, znači ako kamera nekog detektira, možemo kliknuti kao na poziv i razgovarati sa kamerom. Uglavnom, odlična stvar. Sviđa mi se aplikacija, prva liga. Kako kamera nije ovisna o električnom priključku, kameru možemo lako seliti sa mjesta na mjesto prema potrebi. Za takvo učestalije premještanje, za privremeno učvršćivanje, bit će dovoljna i plastična vezica koju možemo učvrstiti kameru i po potrebi solarni panel. Na ovom primjeru stavit ćemo kameru na ovo drvo. Bitno je da je okomito, potrošit ćemo jednu vezicu i kada tu kameru zategnemo, ona čvrsto stoji i privremeno može poslužiti kao nadzor. Jedino je bitno da je u dosegu Wi-Fi signala. Ako kamera nije u dosegu Wi-Fi signala, ona i dalje snima na svoju SD karticu koja se može naknadno pregledati. Ako kameru planiramo duže ostaviti na ovakvom mjestu, slobodno možemo i ovaj solarni panel zakvačiti za, na primjer, ovo drvo. Taj panel ćemo spojiti na USB-C utor na kameri i solarni panel će dopunjavati bateriju kamere, tako da kamera može duže vrijeme biti neovisna. Da bi baterija trajala šta duže, u opciji kamere možemo birati 3 razine snimanja, record mode. I to Optimal Battery Life koji nam nudi snimanje dužine 5, 10, 20 i 30 sekundi, normalno nakon detekcije pokreta. Druga razina je Optimal Surveillance, ona je u trajanju 30 sekundi i zadnja opcija je neprekidno snimanje, ali ta opcija je preporučena samo kada nam je kamera spojena na besprekidno napajanje. Ukoliko iz nekog razloga moramo skinuti takvu kameru da je dopunimo ili nešto slično, ištekamo USB-C panel, kliknemo iza na nosač i kamera je dole. Takvu kameru možemo dopuniti ili provjeriti šta je na SD kartici. Nakon toga jednostavan je i povratak. Uštekamo USB-C kabel solarnog panela i kameru lagano zakopčamo na njezin nosač. I to je to. Jednostavno. Drugi način da učvrstimo kameru je da njezin nosač vicima učvrstimo za neku površinu. Evo, ja sam odabrao tu jedan drveni stup, koristit ću vijke za drvo. Sa 2 vijka se pričvrsti nosač kamere. Nisam koristio vijke koji su stigli uz kameru jer su one namijenjeni za zid. Nosač panela također ću učvrstiti sa 3 vijka za drvo. To je vrlo jednostavno, ne treba neka dužina, ne treba neki teret, samo sa evo u ovom slučaju bušilicom učvrstimo ova 3 šarafa. To smo pričvrstili nosače. Na gornji nosač ćemo pričvrstiti solarni panel koji se jednostavno zavine sa vijkom na ovaj nosač. Nakon što je panel učvršćen, možemo ga podesiti tako da bude okrenut prema suncu, tako da prima šta veći dio sunčeve svjetlosti kako bi šta bolje punio bateriju u kameri. Nakon podešavanja panela, USB-C kabel panela štekamo u kameru i kameru uštekamo u njezin nosač. Vodonepropusna silikonska guma onemogućuje da kroz USB-C otvor uđe vlaga. I to je to, kamera je spremna.
Na prednjoj strani kamere nalazi se 6 leća iza kojih se nalazi 6 ledica koje mogu biti ili infracrvene ili bijele, zavisno šta zadamo u meniju kamere. Glava kamere se vertikalno može rotirati za 90 stupnjeva, znači gore ili dole, a lijevo ili desno ili u horizontalnom smjeru kamera se može rotirati za 270 stupnjeva. Kamera ima senzor od 4 megapiksela, to je 2K rezolucija 2560 x 1440 piksela i takav video ima 15 fremova u sekundi. Video materijal kamera sprema na SD karticu koja može biti do 256 GB veličine. Osim kartice moguće je i spremanje na cloud, ali za to je potrebna pretplata. Unutar kamere nalazi se baterija od 9000 mAh koju puni priloženi solarni panel. Mislim da kamera nudi jako veliki omjer dobiveno kroz uloženo, tako da u opisu profila biti će link gdje možete pogledati cijenu trenutnu kamere ili čak i naručiti istu. Za vrijeme danjeg svjetla kamera isporučuje 2K kvalitetu slike i također hvata i zvuk sa kamere. To sve sprema na SD karticu i evo naknadnim pregledom mislim da je slika sa kamere dosta kvalitetna. Detekcija pokreta čovjeka je obilježena sa zelenim okvirom, tako da kamera je dosta osjetljiva na pokret i unutar nekih 15 metara sve radi bez problema. Kamera u noćnom režimu rada radi savršeno, detekcija pokreta je uvijek prisutna, kamera može raditi u dva režima rada pomoću infracrvenih svjetala koje troše manje baterije i imaju veći domet senzora pokreta. Druga opcija je da na kameri uključimo LED diode svjetla kada prikaz prelazi u sliku u boji i malo ljepši prikaz, ali troši više baterije. Tako da možete birati između te dvije opcije u noćnom režimu rada. Uglavnom za duže trajanje baterija je poželjnija crno-bijela slika. Ukoliko želite nabaviti ovu kameru, u opisu ovog videa biti će link do proizvođača gdje možete nabaviti ovu kameru sa dostavom za europsko tržište. Zahvaljujem se tvrtci Anke koja je ustupila ovu kameru na testiranje, a vama koji ste ostali do kraja videa hvala i vidimo se u nekom idućem videu. Veliki pozdrav!